Moja prva gošća danas je zastupnica u Europskom parlamentu iz redova SDP-a, Biljana Borzan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan. Naravno, bavit ćemo s ovim temama aktualnim iz Brisela ovoga tjedna. Znamo da je predsjednica komisije predstavila budući sastav nove komisije. Naravno, oni svi trebaju proći i saslušanje po odborima, a kasnije i dobiti potporu parlamenta, no samo da se nastavimo na ove aktualije na ovom domaćem terenu. Ne znam koliko ste pratili, ali prilično bure je izazvala Pupovčeva izjava najprije ona koju je on usporedio Hrvatsku sa NDH. Jučer je održao nakon 2 tjedna šutnje tu preskonferenciju koja se očekivala doista s velikom pažnjom i sada vidimo da je nastala ipak jedna nedoumica unutar samo HDZ-a. Vidimo, premijer je tu vrlo jasan, kaže suradnja s manjinama jučer, danas, sutra. Međutim, vidimo i od predsjednice države koja nije zadovoljna, sad može se to protumačiti da ona to govori i zbog kampanje koja je započela, ali uglavnom jedna neugodna situacija na političkom prostoru ova posljednja 2 tjedna. Da, ja mislim da svatko tko prati politiku i promišlja je razmišljao na način da SDSS neće izaći iz koalicije. To mislim, a nisu oni donijeli još tu odluku kao definitivnu? Slažem se, ali to jednostavno moguće da će još nešto do kraja se na neki čudan način odviti, ali po nekoj logici stvari je izgledalo da će to biti huškanje s jedne strane, huškanje s druge i onda mir, jer u stvari, nažalost, skupine birača koje podupiru stranke koje su sudjelovale u ovom sukobu je najlakše dići na noge tako da malo dižeš tenziju i da na neki način svoju popularnost tako podižeš. Predsjednica definitivno u ovoj situaciji smatram da radi sve zbog kampanje, dok s druge strane premijeru mislim da je poprilično stalo da manjine ostanu u koaliciji jer bi bilo prema Europi vrlo ružno da manjine moraju iz nekog razloga izaći, odnosno da je stanje demokracije i prava nacionalne manjina tako da one ne mogu vidjeti sebe u vladi, odnosno ne u vladi nego u vladajućoj koaliciji, odnosno podržavati većinu u Saboru. To sigurno da ne bi bilo dobro u Europi gledano i samim tim premijer sigurno da će učiniti sve da se tenzije smire i da sve ostane kao i do sada. Ne znam koliko ste pratili jučerašnje izjave Milorada Pupovca i u tom smislu, ako jeste, kako ste vi to shvatili? Je li to ipak bilo jedno povlačenje u odnosu na ono što je izrečeno prije 2 tjedna? Dio u HDZ-u, vidjeli smo jučer i nastup Mire Kovača, je vrlo rezolutan, traži baš jasnu, nedvosmislenu ispriku, povlačenje te izjave. Inače, rekao je Kovač da je na premijerovom mjestu zahvalio bi se SDSS-u na suradnji. Zanimljivo je Darinko Kosor, koji je manjinski partner također ove vladajuće koalicije, rekao da će njegova stranka tek odlučiti hoće li ostati u vladajućoj koaliciji, jer su oni eto razočarani zato što Pupovac jučer isto nije bio nedvosmislen. Mislim, tu sad svatko vidi neki svoj mali dijelić koji bi sad kako bi mogli poentirati i to je zaista žalosno. Ja sam jučer, ako već pitate za jučerašnji dan, radila na puno zanimljivim, odnosno stvarima koje su vezane za budućnost i to je ono što mene zanima, što mislim da je svakog političara trebalo zanimati u našoj zemlji obzirom kako stojimo prvenstveno u gospodarskom smislu, a onda i svi ostali aspekti su nam takvi da bi trebali svi zasukati rukave i dati sve od sebe da bude bolje u budućnosti, a ne da se stalno vrtimo oko tema 45. 91. i slično i ja se ne dam u to uvući. Dakle, ja ne dam da mene HDZ ili SDSS ili bilo koja druga stranka koja potiče nekakve tenzije u društvu vuče na dno i, a nažalost dio naših sugrađana se vrlo lako da zapaliti, da tako kažem, na te teme i onda to naravno se i koristi dio političkih opcija, kažem, u Hrvatskoj. Smatram da je to nešto što je apsolutno za nas kao zemlju neprihvatljivo i da se konačno bi trebali odmaknuti od tih priča. Evo, gledajte sada, imali ste anketu o tome trebali zabraniti pozdrav za dom spremni. 45% Hrvata kaže ne. Gledajte. Znači, kako tumačite taj poražavajući podatak? Ipak kao dio jedne opće klime, s jedne strane. S druge strane, postaviti to pitanje samo po sebi je meni, mislim, ne bih htjela biti gruba, pa reći ono što mislim zaista na glas, ali u svakom slučaju, pazite, pitanje tog tipa je meni slično pitanju jeste li vi ste li ukrali nešto, a da znate
prvo ostavite da vas nitko neće uhvatiti. Znači, vjerojatno bi 50% građana rekla, pa čujte ono, možda i bi, jel? Dakle, treba poticati klimu u kojoj je određeni način razmišljanja neprihvatljiv, a ne i s takvim pitanjima u krajnjoj liniji građanima u stvari kao dati za pravo da misle, evo, to je demokratsko pitanje. To nije demokratsko pitanje. Cijela Europa zna se da je sazdana na antifašizmu i sve što uzdiže fašizam je neprihvatljivo. Ono što je meni izuzetno žalosno je da tamo 11% u toj anketi ljudi kaže da je za dom spremni stari hrvatski pozdrav. Znači i ta teza je kod jednog... Ukorijenila se već tako sam. Je. To su neke stvari na kojima treba raditi. Neće to samo od sebe. Niti je to samo od sebe došlo, niti će to samo od sebe otići. Dobro, je li rješenje potpuna zabrana? Jer vidimo da tu postoji jedna tolerancija u određenim slučajevima kada je riječ o pripadnicima HOS-a koji su te pozdrav upotrebljavali za vrijeme Domovinskog rata. Tada se to pitanje nije riješilo. Prošle su godine i godine, pa je poneko desetljeće. Tu smo gdje jesmo. I, kažem, postala je ta iznimka na koju je zapravo ukazao ili tako je rješenje ostavilo ovo čuveno povjerenstvo za suočavanje s prošlošću, što ostavlja onda taj neki prostor da se koketira. Pa imamo različite sudske prakse, negdje se osuđuje i dobiva se prijava i osuda za uzvikivanje za dom spremni. U drugim slučajevima to nije tako. Bi li vlada trebala zapravo ići ka radikalnim rješenjima, oštrim rješenjima potpuno zabrana? To vlada neće napraviti zato što koketira sa dijelom svoga biračkog tijela. Meni je uzor tu Njemačka koja se ogradila od svih simbola i svega onoga što je bilo u Drugom svjetskom ratu, koja je bila pokretač u krajnjoj liniji. Mi ni nismo tu bili kao zemlja pokretač, nego smo pratili neku priču koja je tada bila. Meni je recimo želja da se naša predsjednica ili naši predstavnici vlade kada dođu u neku zemlju kao što je predsjednik Njemačke bio u Poljskoj pa se ispričao i izrekao jedno žaljenje zbog svega što je učinjeno od strane Njemačke prema Poljskoj, to je meni prihvatljiv način ponašanja, ništa drugo. Dobro, tu je ostala upamćena ova izjava predsjednice države upravo u Poljskoj, da je hrvatski narod s obzirom na svoju brojnost dao najveći obol u antifašističkoj borbi, što isto za nju i na domaćem terenu odjeknulo kao jedna izjava koja odudara od njenog uobičajenog možda nekakve retorike. Pa ona s tim u stvari zbunjuje svoje birače, postavlja se pitanje s kim ona komunicira i za što se ona u stvari zalaže. Koje su vrijednosti? Jer predsjednik nema operativnu moć. Znači, ona ne može pokrenuti neki zakon, ne može bilo šta konkretno napraviti da bi se u Hrvatskoj danas živjelo u recimo nekom ekonomskom smislu bolje, ali može diktirati određeni tempo u smislu kakva je klima, način razmišljanja o određenim temama i tu ona dakle daje potpuno oprečne izjave kojima zbunjuje u stvari čitav narod i vjerojatno i u tome leži razlog zašto njena popularnost danas toliko niska. Nikad nijedan predsjednik Republike nije imao tako nisku popularnost. Vidjet ćemo kako će i ona krenuti u kampanju. Mislim, ona u kampanji zapravo kao i ovi ostali kandidati, ova neslužbeni dio traje već dosta dugo, zapravo gotovo cijelo ljeto. Samo se vratimo još nakratko pa da rezimiramo ovu temu. Vidjeli smo da zapravo cijela situacija na neki način se onda uvijek i prenosi na odnose između Beograda i Zagreba. Prošli vikend bio ovaj incident s pokušajem da 11 srpskih vojnika u odorama prijeđe hrvatsku granicu. Koliko se vama čini da su zapravo ti nekakvi sukobi između Beograda i Zagreba umjetno napuhani i da provokacije odgovaraju možda jednima i drugima? To su prigodni sukobi. Znači, oni se uvijek javljaju kada su izbori u Hrvatskoj ili u Srbiji. Slično smo imali i sa Slovenijom. Znači, svaki puta daj nešto na brzinu, napravi nekakav incident, da daš meni na vole da ja mogu ovdje reagirati i obrnuto. Dakle, to je meni priča koja je već toliko puta ponovljena da mi uopće nije jasno zbog čega i danas, dan danas postoji u Hrvatskoj netko tko nasjeda na tu priču. Ali vidimo da imamo problema ne samo sa Beogradom, imamo problema i s Talijanima. Kako komentirate ovaj incident? Dakle, u Trstu se podiže spomenik jednom od okupatora Rijeke. Noćas je također bio jedan incident u tom gradu kada je izvješena povijesna talijanska zastava. Hrvatska je već uputila prosvjednu notu, iako, kao što smo mogli vidjeti u priopćenju Ministarstva vanjskih poslova, riječ je o odluci lokalnoj, dakle ne na državnoj razini, ali ipak nakon Tajanija i cijele one priče koja se valjala isto tako tjednima
kako komentirate ovakvi incident? U Italiji su se isto probudili određeni duhovi, osobito dakle sada u ovom zadnjem periodu kada je Lega Nord bila stranka koja je činila koaliciju, odnosno vladu, koalicijsku vladu, i drago mi je da sada to je Italija prevladala i da će pet zvijezda talijanskih biti u koaliciji sa socijaldemokratskom opcijom, znači demokratskom partijom, i tu vidim šansu da sve to nekako prigodno isto tamo, nije zveckanje oružjem, ali je to jedno u stvari metaforično zveckanje oružjem, da ode polako u prošlost, jer će sada biti jedna vlada koja će diktirati drugačiji tempo i slati drugačije poruke. Međutim, jednom kada pustite duha iz boce, vrlo je teško to vratiti. Vidimo u Hrvatskoj, pa evo sad tako, nažalost, i u Italiji. Vratimo se sada o našoj glavnoj temi. Dakle, ovoga tjedna predsjednica Europske komisije predstavila je svoj tim onako kako ga ona vidi. Predloženi kandidati ne znači da će svi u konačnici biti dio nove komisije, jer kao što sam ja spomenula, treba proći saslušanja po odborima. Nekada kandidate znaju otpustiti na tim saslušanjima, treba dobiti kasnije potvrdu u parlamentu. I sad ovako, kako biste vi možda onako opisno u par rečenica cijeli sastav? Jeste li iznenađeni? Vidimo da zapravo tu ima dosta resora koji su već sada, neke kritike se javljaju, opisni resori. Ono što bi prvo htjela istaknuti kao pozitivnu stranu, to je da je gotovo polovica žena. Dakle, od 27 povjerenika, 13 žena, 14 muškaraca. To je sigurno jedan iskorak koji smo priželjkivali, jer nama je uzor, što se toga tiče, dakle, a i po mnogim drugim stvarima, Skandinavija, koja ima 50% zastupljeno žena. Dakle, to su zemlje koje su izuzetno uspješne, a imaju jako puno žena na visokim funkcijama, i to je sigurno jedan recept za uspjeh. I u tom smislu, dakle, smatram da je to dobra stvar. Ono što je neobično su nazivi resora. Dosta to sve PR-ovski ovako djeluje, vrlo zanimljivo, primamljivo, zvučno. Čak evo po nekim europskim medijima su se spominjali epiteti poput pompozno i slično, pretjerano i tako. I moram priznati da nažalost u dijelu europskih medija se upravo resor koji pripada hrvatskoj povjerenici, budući vidjet ćemo kada prođe saslušanje u parlamentu, ali za pretpostaviti da će proći gospođi Šuici, dakle taj resor koji je tako neobičnog naziva, demokracija i demografija, i kada gledate tablicu povjerenika i što oni ispod sebe imaju, i prazan prostor ispod hrvatske predstavnice, što znači da ona nema ispod sebe odjele koji će, odnosno znači, pa ljudstvo dobro, koji tek će... treba ustrojiti, to do sada nije bilo. Je li može to za Hrvatsku, mislim, sad Šuica je konkretno kandidatkinja, može i prevelik zalogaj? Mislim, demografija jest problem s kojima se Hrvatska suočava jako dugo, to je problem pogotovo na istoku Europe, velik problem zaista. Sad kad slušate premijera, kad čujete i gospođu von der Leyen, ali i samu Dubravku Šuicu, oni kažu da su upravo se priželjkivao taj resor, da je to jedno strateški jako važna, je važno područje, jer kao eto, demografija je zapravo nešto što muči i brine cijelu Europsku uniju. Ako uzmem osobno iskustvo koje imam u radu u Europskom parlamentu u obzir, onda bih rekla da hrvatski građani priželjkuju nešto vrlo konkretno. Dakle, i ono kako su građani odreagirali na ono što sam ja radila, što su radili drugi kolege, kako su bili spremni na izborima to honorirati svojim glasom. Dakle, ljudi žele, pošto je situacija zaista teška, vidjeti nekakva konkretna rješenja i neke pomake u vrlo, vrlo konkretnim temama. Demokracija, demografija bez daljnjega veliki problem. Nije on problem samo istočne Europe, u stvari svaka zemlja Europske unije se susreće sa demografskim problemima, samo zavisi iz koje perspektive. Nama je iz istočnih zemalja odlazak mladih ljudi koji osnivaju obitelj ili su ih tek osnovali, dakle ona radna snaga u punoj snazi, dok recimo u zapadnoevropskim zemljama, a i kod nas, nizak natalitet. Znači, svaka zemlja se suočava u jednom dijelu sa demografskim problemima, i to je jako kompleksna stvar. Biće tu vrlo teško. Ja zbog Hrvatske i zbog Europske unije želim
gospođi Šuici da se dobro snađe na tom poslu. Nije u ovom trenutku uopće izvjesno kako će biti financiranje tog resora, jer ako vi nemate novaca za određene projekte, onda vam badava ideja. No, ovaj dio demokracije je krajnje neobična stvar. Malo je tu jedna čudna logika, rekla bih, pri davanju resora. Recimo, Rumunjska ima izuzetno lošu prometnu infrastrukturu. Povjerenica bi trebala biti za transport. Kako da vam kažem, meni se čini da bi možda bilo logičnije da ako neka zemlja ima izuzetno dobro iskustvo u nečemu, da ona tu svoju pamet da besplatno u stvari kroz rad u Europskoj komisiji cijeloj Europi, a ne tamo gdje je država zakazala i nema odgovore na određena pitanja, e sad vi toj državi date maksimalne ingerencije na nivou Europske unije da se bavi tom tematikom. Malo mi logika nije baš jasna. Tako je bilo i u prošlom mandatu. Rumunjska je dobila fondove jer su bili najniži po korištenju fondova, da bi se kao potaknulo Rumunjsku i druge zemlje koje su loše bile u tom dijelu da. Dobro, hoćete li ona podržati ovakav sastav, dakle ako budu na kraju ti kandidati i uostalom i gospođu Šuicu? Treba dati priliku u svakom slučaju. To su dosta ovako, kažem, zanimljive PR-ovski nazvane funkcije, no one imaju vrlo širok dijapazon aktivnosti što će ti povjerenici konkretno raditi, većina njih. I prema iskustvu dosadašnjih saslušanja u Europskom parlamentu u zadnjih nekoliko mandata nije se dogodilo još da jedna osoba nije otpala. Dakle, u svakom je od zadnje 3-4 ciklusa je jedan povjerenik ili povjerenica koji je predložen od strane predsjednika komisije otpao zbog lošeg nastupa na saslušanju u Europskom parlamentu. U ovom trenutku možda najslabija karika Mađarska, Poljska. Da, vidjeli smo zapravo ovoga kandidat za proširenje je bivši ministar pravosuđa i to za vrijeme ove Orbanove vlade koji je u vrijeme, dakle, kad je Mađarska bila suočena s ovim ozbiljnim i povlačenjem članka 7, dakle, vladavina prava koja je ustanovljena da je prilično ugrožena u Mađarskoj. Bilo je zanimljivo i novinarski komentari su išli u tom smjeru zašto onda taj resor osobi koja, dakle, očito ima tu jednu određenu toleranciju prema kršenju vladavine prava i trebala bi zapravo biti neki smjerokaz zemljama koje s tim također imaju problema. Dakle, prije svega mislim na ove zemlje Zapadnog Balkana koje čekaju na priključenje Europskoj uniji. Da, to je dakle isto jedno od neobičnih rješenja, odnosno prijedloga gospođe von der Leyen. Čitam u medijima da se u Srbiji dosta raduju takvom imenovanju, budući da je Mađarska izrazito orijentirana ka proširenju Europske unije kao. Međutim, Mađarska je daleko više prepoznata u europskim okvirima kao zemlja koja se kao euroskeptična zemlja promovira, tako da sad proširenje, je li to baš njima nekakva važna tema ili ne, ne bih se dala kladiti da jest. U svakom slučaju, kažem, isto jedno od kontroverznih stvari, no u prošlom mandatu je mađarski povjerenik bio za kulturu, ista stvar, dakle oni su tamo zabranjivali rad nevladinih udruga, dakle stupanj demokracije pod Orbanom se znatno srozao, a njegov povjerenik je bio povjerenik za kulturu i prošlo je nekako, evo šta da vam kažem. Da, tolerancija možda i prevelika. Nas iduće godine čeka predsjedanje Europskom unijom. Jedan od tema koja se nameću jeste da upravo ta politika proširenja, znamo da je i premijer najavio jednu veliku konferenciju u Zagrebu koja će biti upravo posvećena toj temi, velikoj temi. E sad, s jedne strane imamo tu neku želju da Hrvatska pomogne svojim susjedima na tom evropskom putu, s druge strane vidimo ima dosta problema, neriješenih pitanja sa susjedima. Kako gledate na to? Mislite li uopće da će neko skorašnje vrijeme doći do nekog znatnijeg pomaka u tom smislu kada je proširenje? Koliko uopće Europska unija sada u ovom trenutku fokusirana na takve teme? Sigurno, čim imate povjerenika za proširenje, dakle, to jest jedna od tema koja je zanimljiva i nije baš sasvim gurnuta u stranu u svakom slučaju, no nisam uvjerena da će ići nekakav pretjerano brzi tempo vezano za te zemlje. Hrvatska je imala puno čistiju situaciju pa smo 10 godina ulazili u Europsku uniju. U principu, rekla bih da je važno
za zemlje koje imaju ambiciju ući u Europsku uniju da postignu visoku razinu kriterija koja Unija traži od njih što prije. Znači, radi jednostavno stanja u tim zemljama, radi stupnja demokracije, tolerancije, radi njihovog funkcioniranja pravosuđa, redom svih onih segmenata koje Europska unija traži da biste uopće mogli razmišljati da budete članica Europske unije. Neke zemlje su tu poodmakle nešto dalje. Makedonija je u krajnjoj liniji svojedobno bila ispred Hrvatske, pa je zapela stvar sa imenom. Tu sad vidim da, obzirom da je taj problem riješen, da bi se moglo malo ići i brže. U međuvremenu doduše su imali one silne korupcijske afere i svega je tu bilo. Sada i to nekako ide na bolje. Crna Gora sasvim solidno stoji, no ne bih rekla, kažem, da se mogu nadati nekakvom brzom ulasku u Europsku uniju. Samo još kratko za kraj. Vi se zadržavate i u ovom sljedećem mandatu na istim temama ili... Možemo očekivati još neke nove ideje? Pa u okviru onoga što sam, čime sam se i bavila, samo što će biti iz nekih drugih kuteva, recimo. Ali ono što me osobito zanima i što svakako je moja ambicija baviti se time maksimalno koliko bude bilo mogućnosti je takozvano programirano kvarenje uređaja, jer vidim da građani jako emotivno na to reagiraju. To je ono kad vam istekne jamstvo pa vam drugi dan se pokvari perilica ili televizor ili kompjutor ili slično. Tako da evo, to je nešto što je sigurno meni jedna vrlo zanimljiva tema gdje se potrošači varaju i to bih voljela, recimo, evo, kao jedna, ali bit će tu još sigurno i oko sigurnosti hrane. Europska komisija je stavila dosta veliki naglasak na sigurnost hrane i to je ono što me posebno veseli, jer je to nešto što svakako građani izuzetno im je važno, kako kvaliteta, tako i sigurnost. Gospođo Borzan, hvala vam lijepo na gostovanju u današnjem Newsroomu. Hvala i vama.